Iz svog junaka. Prvo ćemo poslušati pismo u kojem je šegrt Lapić odlučio poći u svijet. Na put, Lapić je stigao na selo. Zavirit ćemo među najmlađe članove folklornog ansambla Broda, sa velikim ponosom čuvaju običaje i tradiciju slavonskog sela.
djeci bilo lijepo da ostanu tako malena. To je neizvedivo. Zato je najbolje da se sada igramo, a onda ćemo morat poslije kao i drugi ljudi. Onda nek se igra nastavi. Hlapić će sve o gitu, a brodski leptirići će Hlapiću za rođendan darivati ples malenih kita iz cirkusa. Muore se cosa, storia. Možete li zamisliti kakav bi danas bio Šegrt Hlapić? Hodao bi u tenisicama, ali bi dalje imao dobru glavu, veliko srce i čvrste šake. Čuda ima svuda na svijetu, pa i danas ovdje u Brodu. Šegrt Hlapić s nama i sinovima! Under pressure, 7 billion people in the world, so big. Keep it together. Smile on your face, even though your heart is frowning. But hey now, you're no good. We both know it's a cruel world, but I will take my chances. As long as you love me, we could be starving, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be platinum, I'll be silver, I'll be gold. As long as you love me, as long as you love me,
Evo ga, naš mali, veliki Šegrt Hlapić. Misliš, zašto je Hlapić toliko dugovječan? Gradonačelniče, gospodine Duspara, ako mislite da su vrijednosti kao što su poštenje, dobrota i plemenitost dostojne vaše zamjene, molimo vas da Hlapiću predate ključeve grada Slavonskoga Broda. Draga djeco, dragi Brođanke i Brođani, dame i gospodo, ključeve grada Slavonskog Broda mogu predati Hlapiću jer sam uvjeren da će oni to dobro čuvati, puno bolje nego mi stariji. Hvala vam. Djeco, ključevi grada su u mojim rukama. Objavljujem da od danas pa sve do subote započinju vladavine, igre, plesa, radosti i veselja. Sada vas molim, gospodine gradonačelniče, da zajedno sa Šegrtom Hlapićem podignete zastavu svijeta bajki. I onima malo starijima da se zaigraju i prepuste mašti koje će ih voditi putovima čudnovatih zgoda. I na kraju treba reći, ovogodišnja manifestacija u svijetu bajki održava se pod pokroviteljstvom predsjednika Republike, gospodina Ive Josipovića. A treba znati, u ovih 7 dana obilježavajući 100. rođendan Hlapića bit će upriličene i 2 međunarodne konferencije dječjih književnika i studenata, te izložbe, radionice, slušaonice, promocije, promenadne šetnje, nagrade, biciklijada i od sutra svakodnevno i glazbeno-scenska čarolija Šegrt Hlapić. A sada molim sve vas sudionike, posjetitelje, djecu i njihove roditelje da se pridruže povorci koji će predvoditi naša limena Gaspar Željezničar i mažoretkinje plesnog studija Kaskavela. Povorka će krenuti do spomenika Ivane Brlić-Mažuranić i položiti vjenčić cvijeća u njezino krilo. Svijet bajki počinje! Ja sam mislila da li si ti uzela. Kojevica, stavi.
Možemo još, ajmo još ne.